Produkcija i proizvodnja vijesti u kripto svijetu je nevjerojatna. I evo iz Amerike upravo dolazi vijest da je kongres poslao pismo Gary Gensleru i da su, da su ga zamolili da, da SEC hitno kao prihvati Bitcoin spot, ETF i tako dalje. I onda kažem ok, idemo malo stati na loptu. Idemo stati na loptu, ljudi, zato jer ovakve stvari koji smo se nagledali u posljednjih nekoliko mjeseci, u 99,9999% slučajeva bile su prevare, bile su, neću reći skemovi jer niko nije prevare, međutim bile su podvale samo da se izmanipulira neka emocija, mediji pustu priču prema vani i onda apsolutno svi živi prenose i onda dva dana kasnije isti ti mediji, najmasovniji kripto mediji, pazite ljudi, medijska mašinerija u kriptu je prevelika, vi znate podatak samo za jedan medij prošle godine da je ponuđeno 200 miliona dolara, to nije za frkancija. Imamo sad situaciju, dva dana kasnije, oni opet izbace članak, ipak to nije istina. Kužite, i zato danas ćete vjerojatno, ako pratite malo kriptomedije, naletit ćete vjerojatno na ovo 26.9.2023. godine. Dragi Gensler, dragi ovo, dragi ono, pišemo ti, kao kongres njemu piše. Moja procjena je da ovo neću ispratiti. Može biti istina, ne može biti istina, je, nije, uopće me ne zanima, uh, već sam rekao svoje mišljenje, ovo nije vrijeme za velike vijesti, ovo nije vrijeme za najveće vijesti. Jedna vijest kao što bi bilo prihvaćanje Bitcoin spot ETF-a, to je velika, velika vijest. Gledali smo, komentirali smo kad je bio gost, kako se zove ovaj, bio je gost kod Al Alcoin Daily pa je komentirao, kaže da je Bitcoin Spot ETF prihvaćen u trećem mjesecu ove godine, ništa se ne bi dogodilo. Kaže, Bitcoin Spot ETF nije isto da li će se prihvatiti kad je Bitcoin na 25-26 tisuća dolara ili da će se prihvatiti u trenucima kad Bitcoin probije 35 tisuća dolara jednog dana i kad već imamo navalu masovne euforije u kripto svijetu, onda ga probije na 41 i onda na 40 .000 kažu evo ga, točka na i, Bitcoin spot ETF, to je kao da već padate ni spadinu i onda vam na pola već neko da ubrzanje. U ovom trenutku, u trenutku kad se sav novac sa tržišta izvlači, u trenutku kad je likvidnost sve manja i manja i manja, ne samo u kriptu nego i mnogim drugim tržištima, lansiranje jedne od ovakve vijesti možda nikom ne bi odgovaralo. Ni ljudima u kriptu, ni ljudima koji tek planiraju ući u kripto, ni velikima i tako dalje, jer samo bi doslovno ponudili kao da, ima, kao da ste u dućanu, u koji nitko ne ulazi i vi ste upravo stavili na police još jedan proizvod. Šta će vam taj još jedan proizvod ako nemate nikoga u dućanu da sa stalaže uzme taj jedan proizvod? Ove vijesti, mislim da je ovo sve neka sad, ono malo, malo Photoshop, malo umjetna inteligencija, čisto da mi svi imamo o nečemu pričat, a neko moje mišljenje da od toga nema apsolutno ništa. Pogledajte šorceve, pogledajte videa neka, nemojte biti u zaostatku, bacite oko na kanal šta ima novoga i mi se vidimo uskoro, dragi prijatelji.